Po završetku ekonomskog fakulteta, Marijan Balić, za razliku od mnogih svojih vršnjaka, srećo nije odlučio potražiti nešto zapadnije unutar ili van granica Lijepe naše, već je svoju budućnost počeo graditi u malom srijemskom selu Ilači, na obližnjem polju, ali i u plasteniku, već su iznikli listovi češnjaka. Priča o češnjaku započela prije 4 godine, prvenstveno zato što češnjaka nije bilo. U jedno vrijeme, davno prije, bilo prepaljeno, svaka kuća je imala češnjak. Da bi došlo do velikog uvoza iz Kine, jeftine sirovine, istisnut je domaći češnjak sa police trgovačkih lanaca i općenito iz prehrane. Nakon što je usvojio potrebna znanja o uzgoju češnjaka, Marijan već sada proizvodi oko 40 tona godišnje, a s plasmanom ovaj diplomirani ekonomist nema problema. Češnjak plasiramo u jedan trgovački lanac na području Hrvatske. I suradnja je dosta korektna i funkcionira, evo sad već 3. godinu će biti. Pakiramo to u mreži, stvarno klasično pakiranje češnjaka. Ta prerada se nameće sama od sebe i ta prerada će doći. I to već od ove jeseni, gdje smo osigurali na nekakav način jedne manje količine, osigurali smo plasman. I evo, na nama je sad samo da radimo na tom i dalje to razvijamo. Pitamo ga potom za probleme u poslu, a Marijan na prvo mjesto stavlja vrijeme. Zbog prošlogodišnje suše ostao je naime bez dijela prinosa. Odnos države pritom ne spominje. Vrijeme je nešto što ne mogu kontrolirati. Sve ostale agrotehničke mjere su poduzete na vrijeme i kako spada, a na vrijeme ne mogu kontrolirati. I recimo prošle godine je bila suša i prošle godine je u biti na neki način desetkovala određeni prinos toga češnjaka. Evo, zbog toga što nemamo sustav za navodnjavanje, nemamo mogućnost navodnjavanja. Mogućnost navodnjavanja je na državnoj zemlji dolje, za koju nije još uvijek raspisan nikakav natječaj i mi ne možemo aplicirati za taj dio i to je to. Je li se država do sada ponašala kao majka ili kao maćeha? Pa ne znam što bi vam tu rekao. Mnogi očekuju od države da im pomogne, ali ja mislim da tu država više nema što. Vi ste sad otvoreno tržište Europske unije i morate se snaći na vrijeme prepoznati prilike i poduzeti promjene u tom smislu i da bi lakše mogli se prilagoditi. Ovu uspješnu priču došao je podržati i novi ministar poljoprivrede Davor Romić, koji je svjestan kako su ovakvi primjeri, nažalost, iznimka, a ne pravilo. Kao ministar poljoprivrede želim obići sve županije, želim obići cijeli poljoprivredni prostor Republike Hrvatske, želim se upoznati sa problemima da bi ih jasno u svojoj nadležnosti i svojim mogućnostima znao i mogao rješavati. Kad su u pitanju mladi ljudi, onda mladi proizvođači, želim im dati punu podršku u njihovim projektima, jer vjerujem da su oni nositelji budućnosti, a ja ću gledati prema budućnosti, neću se osvrtati u povijest. Naše statistike govore koliko mi češnjaka uvozimo i otkud uvozimo. Ovdje danas želim poslati poruku da Hrvatska ima svoje prirodne resurse, iskoristiti svoje znanje i tehnologije, iskoristiti svoju znanost, iskoristiti mlade ljude da bi mogli proizvoditi ono što nama u ovom trenutku treba. Nema potrebe uvoziti te proizvode. Da bi to postalo ostvarivo, uslijedit će nove izmjene u programu ruralnog razvoja, koje će olakšati privlačenje sredstava i učiniti ih dostupnima većem broju poljoprivrednika. Mi smo nekada imali jaku prerađivačku industriju, danas je ona istina nešto slabija. Mi smo imali poljoprivredne proizvođače, mi smo imali obiteljska gospodarstva koja ja u svom mandatu želim ojačati, a upravo ojačavanje poljoprivrednih gospodarstava se može vidjeti kroz program proračuna kao i projekte ruralnog razvoja na kojem ću jako inzistirati. Poljoprivredni proizvođači ni za jednu kunu neće biti uskraćeni u odnosu na prethodnu godinu. Iako trebamo biti svjesni u kakvim uvjetima živimo, moramo jednostavno rezati naš budžet, učiniti ga racionalnim. Iz tog razloga rezova je bilo, ali ne na onom što je namijenjeno za poljoprivredne proizvođače. Moj prvi sastanak je bio upravo u tom trenutku kad se raspravljao o mljekarskom sektoru i u Europi mljekari i svinjogojci su gotovo najugroženiji. Govorimo sada globalno. Upravo je to razlog zbog stanja na ruskom tržištu, smanjenog izvoza prema Kini. Iz tih razloga
se akumulirale količine na evropskom tržištu i jasno kao rezultat toga imamo niske cijene i pritisak na proizvođače. No međutim, to je globalno. Kada govorimo o onome što je u Republici Hrvatskoj, svjestan sam upravo situacije da su mljekari gotovo najugroženiji u ovom trenutku. Iz tih razloga iz Europske unije osigurana je pomoć od 1.800.000 eura. Ja kao ministar mogao sam napraviti, i to je bilo maksimalno, da sam još istu toliku količinu osigurao i u državnom proračunu da pomognemo tom sektoru. Ali i kroz prerađivačke organizacije i kroz druge mjere učinit ćemo sve da taj vrlo osjetljivi sektor učinimo vigornim i da ga na neki način spasimo, jer nam je to i uloga, želja i potreba i mogućnost. Nakon obilaska jednog malog, ali uspješnog proizvođača, uslijedio je sastanak s prvim čovjekom županije te predstavnicima gospodarske komore, poljoprivredne i razvojnih agencija, LAG-ova, proizvođačima. Svatko od njih s nekim svojim problemima, ali i rješenjima. Sukus svega... Meni je drago što je ministar došao ovdje kao prva županija posjetu. Nama je poljoprivreda broj jedan. U razvoju našem, naše strategije kaže spas OPG-ova, spas je sela. Spas sela je spas Slavonije. Spas Slavonije je jaka Hrvatska. Prije svega udruživanje OPG-a u zadruge, klastere, proizvodnja, dati prednost domaćem proizvodu, podržati organizaciju, samo proizvodnju od početka do kraja do tržišta. Evo, u tom pravcu ćemo razgovarati. Tu su danas nazočni svi proizvođači, udruge, institucije. Otvoreni razgovor daje rezultate. A riječi bi vrlo skoro trebale prijeći u djela, jer kako prijedlog proračuna ne predviđa rezanja u poljoprivredi, ministar Romić može započeti s provedbom tri planirane strategije. Strategija poljoprivrede i prehrambene industrije. Želim upravo spojiti poljoprivredu kao primarnu proizvodnju i prehrambenu industriju kao kompatibilnu granu u jednu zajedničku strategiju. Drugo je strategija šumarstva i strategija prerade drva. Uvažimo smanjiti na tehnički, reklo bi se, vrlo jednostavan način ako iskoristimo svoje prirodne resurse. Ja sam već komunicirao sa javnošću da mi u Hrvatskoj imamo 750.000 zapuštenog poljoprivrednog zemljišta. Na sreću, danas vozeći se ovdje, vidim da je ipak u Vukovarsko-srijemskoj županiji toga najmanje, ali u drugim županijama i u drugim područjima imamo zapuštene prirodne resurse. Kada bi mi iskoristili te prirodne resurse, 750.000 hektara, kada bi i kroz taj projekt bi zaposlili ljude, povećali poljoprivrednu proizvodnju, a time smanjili uvoz, što nam je primarni cilj. Pri čemu bi od velike pomoći trebala biti akademska zajednica, Hrvatska gospodarska komora, Hrvatska udruga poslodavaca te brojne udruge koje su uključene u izradu strategija. No od pomoći i svaka mala priča s terena, pa je ministar Romić posjetom Vukovarsko-srijemskoj županiji započeo s obilaskom cijele Hrvatske.